Ovako sporo, ovako dugo. Ja Ivana i Sađe su svi. I pored mene, ja sam. Ovo nekako. Ali se nikad ne drugi. To je pravda. Pazi, pazi. Neko je pao. Neko je pao. Savršio naredio zemlji da proizvodi i razvoj se padove za upodelu i hranu našu, ti su učinio, ti su 3 mladići i davno hrani sve u lonu, bili svjetli krica od onih odnikovanih u razpuši, ti sam sve dobri care, blagoslovi sjemenje ovo s raznim plodovima sveti vjerne koji budu jeli. Gospode Bože naš, ovo ti prinosimo u slavu Tvoju, čast svetog imena Tvoga, svetoga Lazara četvorodnevnog, čije slavno vaskrsenje slavimo, i svetoga Tvoga slavnoga ulaska u Jerusalim,
i svih svetih tvojih, čijim molitvama, Gospode, spasi i pomiluj. Otca, Sina i Svetoga Duha. Svi kažite amin. Amin. Ne Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Aj, proći sad ovamo pa da držamo. Gledajte kolač, gledajte, radujte se. Stavite ruke na rame. Ajde, kreći, ajde. Okreće se. Stani, ništa od toga. Sve petice još. I sad kad dođe vas, ne mleča, nisam tu. Ovako, ajde, ovako, tako. Hristos je među nama, kažete Jeste i bit će. Hristos je među nama. Jeste i bit će. Hristos je među nama. Svi ljubite kolač. Pomilonja Bože, po velice milosti Tvoje i pomnože slušadrost Tvojih očisti bezakonija. Dnes blagodat Svjatago Duha nas obra i vsi zemši kres svoj glagolje. Blagosloven gradi. Gospodine gradonačelniče, gospodine predsjedniče Skupštine, draga braćo i sestre, veoma sam radostan što sam ovdje večeras sa vama. Ja dolazim iz grada Svetog Vasilija koji se sprema, ko Bog da, 12. maja za svoju litiju i svoju slavu. I uvijek kad vidimo ovu ljepotu od dječjeg osmijeha i od dječjeg zvonceta i igre, puno nam je srce. A Lazareva subota i Cvijeti su praktično jedan praznik koji se slavi 2 dana. S ovim praznikom na neki način počinju veliki vaskršnji praznici. Ali da se zapitamo koji je to smisao ovog događaja koji crkva tako svijetlo, radosno i pobjedno praznuje na Lazarevu subotu i Cvijet. Kako spojiti žalost i suze Hristove sa njegovom silom kojim je vaskrsao mrtvoga Lazara. Hristove suze nam pokazuju istinitost njegovog rođenja, veliku tajnu pobožnosti da je Bog postao čovjek. Ovaj praznik nam na najdublji način otkriva ovu veliku tajnu kroz koju se istinski projavljuju dvije prirode Hristove, božanska i čovječanska. Ovu subotu se obavlja do tada najveće od Hristovih znamenja, vaskrsenje njegovog prijatelja poslije 4 dana od njegove smrti. Zato je Lazar svjedok, živi, opipljivi svjedok da je vaskrsenje, što znači život i to život vječni, posljednje slovo ljudske istorije, a ne smrt. I tako Lazarevo vaskrsenje postaje slika i simbol budućeg vaskrsenja ljudskog roda. Kako kaže jedna himna ovoga praznika, kako bi prije stradanja svoga učvrstio vjeru u opšte vaskrsenje, vaskrsao si Lazara iz mrtvih, Hriste Bože. Ovdje bi se zadržao na još jednoj velikoj tajni ljudskog postojanja. To je tajna suze. Možemo reći da se svijet danas nalazi i pred tajnom suze.
Naša stradalna planeta pokvašena je suzama ljudskim, od kore do centra, kako kaže otac Justin Ćelijski. Zbog čega, dakle, Hristos plače? Hristos plače zato što je u smrti svog prijatelja sagledao trijumf smrti u svijetu, smrti koju Bog nije stvorio, a koja je zagospodarila i gospodari svijetom, zatrovavši svekoliki život i pretvorivši ga u besmisleno smenjivanje dana, koji se neumitno urušavaju ka propasti. Hristov plač je plač tvorca nad svojom raspadnutom i razorenom tvorevinom, plač umjetnika nad razbijenim i uništenim djelom, plač ljubavi nad životom koji se odrekao. Bog nije stvorio smrt, kaže nam Sveto pismo. Isusu udariše suze. To plače ljubav i zato što tuguje i plače, zato i upućuje izazov smrti kao posljednjem neprijatelju. Ovo je praznik djece, kao što nam i ova djeca govore. I zato se moramo zapitati nad suzom djeteta, kao što smo se zapitali nad suzom Hristovom. Danas je svijet ispunjen dječjim suzama kao možda nikada do sada u istoriji. Širom svijeta djeca plaču, boluju, gladuju, umiru ili bivaju ubijena zbog uzvišenih ciljeva, teritorija ili ideala. Moramo se u ovome bolu složiti da ni jedan ideal, ni teritorija, ni cilj svijeta ne vrijedi suze samo jednog djeteta, a ne desetine hiljada života djece stradale u ove naše dane. Mi duboko vjerujemo da svaka suza odgoni tamu pakla i tjeskobe i pomaže da svijet i čovjek osjeti zagrljaj kojim Hristos grli sve nas. Djecu moramo čuvati, vaspitavati, ali iznad svega grliti i ljubiti. I da se opet pozovemo na velikog Dostojevskog, koji kaže: djecu volite naročito, jer i ona su bezgrešna kao anđeli i žive da bi nas radovala, radi čišćenja srdaca naših, kao neki putokaz za nas. Teško onome ko učini nažal djetetu. Svakoga dana i časa, svakoga trenutka motri na sebe i pazi na sebe, da ti lik bude plemenit. Eto, prošao si pored malog djeteta, prošao si ljut sa ružnom riječju, sa ozlojeđenom dušom i nisi možda ni primijetio dijete, ali ono je tebe vidjelo i tvoj lik, ružan, i možda je ostavilo to na njegovom nezaštićenom srdašcu. Ti to ne znaš, međutim možda si već time bacio uređevo sjeme u njegovu dušu, a to sjeme će možda i proklijati, a sve zbog toga što se nisi uzdržao pred djetetom, jer u sebi nisi odgajio pažljivu i djelotvornu ljubav. Ovo je egzistencijalni izazov za sve nas. Sve su to potresi života čiji epicentar se nalazi u dubinama bića. Cijelo biće se potrese i učestvuju u događaju života. I upravo u Hristovoj suzi jedino možemo razumjeti suzu djeteta, jer Hristos uvijek sastradava sa stradalnicima. Mukom, suzom i smrću predao se nas radi najneviniji i u njemu se opravdaju suze, smrt i stradanje i djece i svih nevinih. On nije samo podijelio naš bol, on je uzeo na sebe sav bol svih ljudi da nas uvijek oslobodi od bola u vječnosti. Zato je ovaj vaš praznik i naš praznik i ova litija, velika i tradicionalna, koja je duboko ukorijenjena u biću naših predaka, a koju ovim našim činjenjem ostavljamo našim potomcima. Ona je upravo praznik dječje radosti, slavljenje djece, jer upravo pred put u Jerusalim Hristos je rekao svojim učenicima: pustite djecu da dolaze k meni, jer je takvih carstvo nebesko. Ovaj praznik nas tako danas kroz ovu litiju, pjesmu, zvončiće, grančice, palmove, vrbicu, radost, igru i sreću ove djece uči da put krsta bude put u vaskrsenje, da put požrtvovane i bezazlene dječje ljubavi bude naš put. Prazan grob danas Lazarev, a za nedelju dana Hristov, nas podsjeća da zlo, nepravda i tiranija ne mogu imati posljednju riječ. Zato što imamo vjeru u vaskrsenje, ne živimo u očaju. Vjera u vaskrsenje je jedino što nam ne mogu oduzeti. Vaskrsenje je čudo ljubavi koja triumfuje na smrću. Da bi uništio smrt i njenu tminu, sam Hristos, a to znači sam Bog, sama ljubav, sam život, silazi do groba Lazarevog, silazi da bi se tamo licem u lice sreo sa smrću,
da bi je razrušio kako bi nam darovao vječni život za nas, za koji nas je sazdao Bog. To je začuđujuća priča, začuđujuća zato što u njoj vidimo kako Hristos plače, tuguje i potresa se, ali i Hrista koji vaskrsava. Hristovim vaskrsenjem pozvani smo da preobrazimo i sebe i svijet. Zato ovaj praznik treba i mora da ostane ono što je i danas i što je bio kroz istoriju praznik i događaj dječje radosti. Živjeli mnoga ljeta.